Zadnjih godina imamo jedan trend kojega je nametnuo sam Google. Riječ je o smartfonima koji imaju top specifikacije, ali dolaze po relativno pristupačnoj cijeni. Najveći predstavnik takve serije danas je OnePlus 3, uređaj kojega smo na našem portalu Mob.hr toliko nahvalili zadnjih par mjeseci, da sam stvarno već počeo sumnjati da primamo neke dobre pare, da ja ne znam za to. Ja sam mislio s Mob.hr-a, a ovo je ZTE Axon 7. Još jedan takav uređaj koji donosi top specifikacije po vrlo pristupačnoj cijeni. Je li sve tako bajno? Otkrite u nastavku ove recenzije. Aluminijsko kućište je postalo neki standard na tržištu smartfona, a ujedno je vrlo važan, posebno za kompanije koje se žele probiti i ostaviti dobar prvi dojam. Ja ga osobno ne volim, jer mi je hladno na dodir i jako sklisko. No, kućište je vrlo kvalitetno izrađeno i tu nema posebne priče. U kutiji ćete dobiti i silikonsku maskicu, tako da svakako preporučujem da iskoristite prije nego razbijete ovaj uređaj. Dizajnerski blago podsjeća na HTC, no ne mogu reći da je to loša stvar. Fizičke tipke imaju jasan klik i fino su smještene na dohvat palca. Ali ove navigacijske bi definitivno mogle biti malo veće ili barem pozadinski osvjetljene. S prednje strane imamo i stereo zvučnike, što uvijek rado volim vidjeti. Gornju rješetku narušava tek prednja kamera, a ledica za obavijesti je smještena u ovom crnom dijelu, gdje su i ostali senzori. Na boku imamo i utor za dvije SIM kartice i microSD karticu. Začudo, nema infracrveno koje služi kao univerzalni daljinski. U kutiji dolazi i Quick Charge 3.0 adapter, a punjenje se odvija putem USB-C utora. Već sam spomenuo stereo zvučnike i moram reći da su stvarno dobri. Jako su kvalitetni, pogotovo ako ih ne pojačate baš do kraja, onda dolazi do blage distorzije. Pošto su okrenuti prema vama, to znači da ćete još više uživati u svakoj igrici ili gledanju serija ili slično. Jako dobri zvučnici, ali i jako dobar AMOLED zaslon. U dijagonali mjeri 5.5 inča, a rezolucija je Quad HD. Kutovi vidljivosti, kontrast, prikaz i vidljivost na suncu su jako dobri. I osvjetljenje se može spustiti dosta nisko, tako da ne blješti preko noći. Stvarno, odličan zaslon za ovakav uređaj, ugodno sam ostao iznenađen. Ono što me također iznenadilo je softver, a tu ima i dobrih i loših stvari. Za početak zove se Mi Favor UI i temeljen je na sad već generaciju starijem Androidu 6.0 Marshmallow. Standardni launcher nema izbornika s aplikacijama, nego je sve tako nabacano na zaslone kao na iPhoneu. Tako da sam odmah instalirao Google Now Launcher i to je sad sve kako treba biti. U postavkama možete pronaći zaista pregršt raznih trikova i dosjetki i tu skidam kapu ZTE-u na trudu. Kad ih otvorite, prvi tap su najčešće korištene postavke, koje bi se trebale prilagođavati vašem korištenju, ali se ne prilagođavaju, tako da imaju jednaku svrhu kao i Quick Toggles-i. No, kad uđete u sve postavke, odmah vidite da imamo ova brzopotezna rješenja za uključivanje Wi-Fi-a, Bluetooth-a ili Wi-Fi hotspota recimo. Dodan je i ovaj Mi Pop, odnosno to je gumbić kojega možete smjestiti bilo gdje na zaslonu. Nešto slično kao ono na iPhoneu što ljudi upale kad im se pokvari home tipka. Tu su i postavke čitača otiska prsta koji se nalazi na poleđini. Jako je brzi kada radi, stvarno radi ono instantno. No zadnja dva dana mi rijetko prepoznaje prst, nisam siguran zašto. Do sad je radio stvarno ono iznimno brzo, bio sam oduševljen, a eto zadnje dva dana ne znam. Axon 7 možete otključiti i glasovnom naredbom, što je fora, ali po meni osobno beskorisno. Prisutne su i razne geste, način korištenja zaslona s rukavicama, a možete čak i zamijeniti ove dole navigacijske tipke tako da vam lijeva bude za povratak, a desna za multitasking. Ili obrnuto. Stvarno je jedan vrlo bogat paket, ono. Meni se stvarno to sve svidilo. Ono što mi se nije svidilo je to što ima relativno dosta bugova. Naravno, ovaj moj primjerak je preprodukcijski i softver bi trebao biti dodatno ispoliran jednom kad dođe u prodaju. No, on je već došao u prodaju i osim ako prodajni primjerci nemaju neki drugi softver, pa i nije baš nešto pohvalno. Mislim, pogotovo kad pogledamo koji procesor pokreće ovaj uređaj. Riječ je o Snapdragonu 820 u kombinaciji s 4 GB RAM-a i 64 GB interne memorije, koju možete proširati i sa memorijskim karticama. Svaku igricu i aplikaciju će sažvakati bez ikakvih problema i žvakat će dok god ima baterije. A ona ima kapacitet od 3250 mAh, što je po mom iskustvu sasvim dovoljno za jedan dan korištenja. Ali ništa više od toga. Vjerojatno će nekim malo manje zahtjevnim korisnicima poslužiti i dva dana, ali to je neka klasika.
Znači, ovo je hardverski u rangu HTC A10, LG G5 ili Galaxy S7. No, svi ti kineski proizvođači imaju te neke mane oko kojih se lome koplja kod kupaca. Prvo koplje je kvaliteta signala i gdje god ima dobra pokrivenost signalom, tu nema problema. Znači, u gradovima sve pet. Ali, čim uđete u neku garažu ili neki rubni dio grada, znači umjesto 4G kako ga hvata recimo na mom HTC U10, ovdje će hvatat 3G ili čak Edge. A u graničnim dijelovima grada gdje je signal stvarno loš, ZTE ga češće ne bi hvatao nego što bi ga hvatao. Često bi se znao prebacivati sa Wi-Fi-a na 4G mrežu ili obratno, a to mi još posebno čudi jer ima stvarno dobre Wi-Fi antene. I slušalica je dovoljno glasna, a čak i kad je okruženje dosta bučno, možete normalno voditi razgovor. Ali kvaliteta mikrofona je opet nešto lošija. Mislim, barem su mi se sugovornici ono često žalili da me jako slabo čuju, a to inače nije takav slučaj. Drugo koplje je naravno kamera. Mislim, nije to loša kamera, ali definitivno nije u rangu flagshipa. Možda je, ali ne ovogodišnjih, nego onih iz prošle godine. I to je ono, li-la. Više li nego la. Da me ne bi krivo shvatili, 20 megapikselna kamera je vrlo dobra i dobit ćete sasvim solidne fotke s njom, pogotovo kad su uvjeti osvjetljenja dobri. Opet, kažem, treba malo softverskog poliranja jer boje nisu baš kakve bi trebale biti. Nekako su malo čudne, pogotovo crvena. Ništa to strašno, mislim, sve se to da lako riješiti. Softverski dodataka ima i u kameri koji bi vam trebali olakšati fotkanje u određenim uvjetima ili proizvesti zanimljive fotografije bez puno muke. Dostupan je i manualni način fotkanja koji je super jednostavan i vrlo dobro riješen. Najveća zamjerka je zapravo na prednju kameru koja ima jako loš dinamički raspon. Odnosno, ako se iza vas nalazi svjetlo, očekujte da će jedan dio fotke biti skroz bijel, a vi skroz tamni. Kamera ima potencijala, ali definitivno još treba softverskog peglanja. Čini mi se kao da su se više usredotočili na razne opcije nego na kvalitetu same fotografije. Za kraj ostaje najzanimljivija stvar kod ovoga uređaja, a ta je zapravo njegova garancija. Znači imate pola godine garancije da nećete razbiti zaslon, odnosno ako ga razbijete dobit ćete novi. Godinu dana garancije na kućište, ako ga razbijete dobit ćete novo. I 3 godine garancije na kompletan uređaj. Zamislite da recimo Samsung ponudi garanciju na razbijen zaslon. Ili da Apple možda ponudi 2 godine garancije na iPhone. U sve to cijena je dosta niža nego primjerice Galaxy S7. ZTE Axon 7 će vas koštati između 400 i 450 eura, a da li je to vrijedno tih para ili nije, to ćete morati sami procijeniti. I eto, toliko od mene za danas i vidimo se idući put.